Uporno vraća se tu, ni ne primjećuje da isto je. Crta je zapravo krug kojega treba prijeći. Se tu ni ne primjećuje da isto je i da se ne može doti i da se ne želi doti, jer od cipke je učen da onoliko vrijedi koliko može da pati. Ljubav čeka, ili se ljubav i odnosi.